Duša oklada. Radit ćemo puno stvari zajedno, vidjet ćete. Tako si smiješna, ti pričaš sa cvijetom. Hej, stvarno je osjetljiv. Jesam li te povrijedila, ljepotice moja? Je li te povrijedila, ljepotice moja? Što je bilo? Dina, ona me uvijek zeza. Svaki put ista stvar. Cijeli si dan sa svojim cvijetom. Priznaj, ne možeš živjeti bez njega. Pa, što je s tobom i tvojom trubom i tvojom kopčom? To nije ista stvar. Moja truba puno zabavnija, moja kopča svijetli. A i ostalo mogu normalno živjeti bez toga. Za razliku od tebe i cvijeća. Nije istina, ja mogu živjeti bez svog cvijeća. Dobro, dobro, dobro. Zašto ne bi onda pokušali? Ovo su pravila. Tijekom jednog tjedna, Risi i Didi će čuvati vaše stvari, ne bi li dokazali da možete bez njih. Ona koja izdrži dulje će biti pobjednik. Ako Rozi pobjedi, daću ti svoje balončiće. Ja ću ti dati svoj perec ako Dina pobjedi. Imam viziju. Pobjednik će biti onaj koji ne iskubi i onaj koji ne iskubi će biti pobjednik. Kako fora! To je bilo čarobno! Neka natjecanje započne. Prvi dan bez svojih stvari. Bok malo drvce, kako si mi ti? Moj je svijet više ljubazniji. A vidi, mali grmić, kako si ti? Sve je tako tiho. Halo, halo. Ajme, meni pa ne mogu se derati. Sve bi bilo zabavnije uz zvuk moje trube. Kako se držiš? Nedostaju ti tvoje stvari, zar ne? Meni moje nimalo. O kojim stvarima govoriš? Kako mi mogu nedostajati kada se ni ne sjećam ni kako izgledaju? O, dobro. Onda samo nastavi tako. Također, Dina, lijepo ti je bilo vidjeti. Pitam se što moje cvijeće radi. Ja im uvijek pričam priče prije spavanja. Ako ne odsviram uspavanku na svoje trubi, onda ne mogu nikako zaspati. Drugi dan bez svojih stvari. Bok! Kako ti ide? Danas je jako vruće, jel da? Bok! Dina, što ti radiš ovdje? Ništa, šećem uokolo i mislim u sebi. Kako ide Risi i Didi sa čuvanjem? I ja isto. Hej, bi li ti smetalo da provjerim trubu? Da, ja bi to htjela. Više ne može ovako. Ne zanima me izgubim li glupo natjecanje. Želim natrag svoj cvijet i svjetleće rogove. Ja želim svoju trubu i svoju kopću. Trebamo plan. Naša misija je da se ušuljamo u pećinu i vratimo natrag svoje stvari bez da nas vide. A kako ćemo to uspjeti? Ja ću se odjenuti kao dostavljač pice i dostavit ću Rizi i Didi ukusnu picu kojoj neće moći odoljeti. Za to vrijeme ti ćeš to iskoristiti da otvoriš škrinju i zgrabiš naše čarobne stvari. To je savršen plan. To? Prazna je! Ne! Vratite mi moj cvijet! A i picu! Želim svoje čarobne stvari! Ne možemo živjeti bez njih! Smo. Da, ne možemo živjeti bez stvari koje nas usrećuju. To! Dobro je što ni jedna nije pobjedila.
bolesna. Mora biti ovdje negdje. Kristal uvijek kaže da njena kuća izgleda posebno. Pa, meni sve izgleda isto. Bok, ekipo. Znaš li gdje Kristal živi? Idemo ju posjetiti jer je bolesna. Naravno, idemo zajedno. Njena kuća je još malo uzbrdo. Ta-da! Tako je fora! Wow, prekrasna je! Tako je u njenom stilu. Bok, je li Kristal kod kuće? Kristal, kako si? Donijeli smo ti poklon. Hvala vam, ali trenutno mi baš nije do plivanja. Da vidimo kolika ti je temperatura. Imaš temperaturu. Na hladnim oblazima ćemo spustiti temperaturu. Tum, tum, tum. Srce ti udara 1000 na sat. Koliko crvenih bubuljica, kao pinjata? Treba primiti injekciju. Ne, ne, osjećam se puno bolje. Au! Hej, što ovaj majmun radi tamo? Ha? Majmun? Ja ne vidim majmuna. Hoćeš li mi baciti kokoš onog palminog drveta? Mali majmune, baci mi hladan kokoš! Hej, spusti se od tamo! Što to radiš? Ona ima temperaturu, priča gluposti, ima osip. Pa to je snježna groznica, ali bez brige. Za 2 sata će sve biti u redu. Zar pada kiša u kući? Ne, krov se topi! O, hvala ti, mali majmune! Kristal ima groznicu. Moramo ju izlječiti, jer će joj se kuća utopiti. Probala sam sve! Moramo pričekati dok je ne bude bolje. Nemojte paničariti. Idem joj brzo napraviti čaja. Sigurna sam da će pomoći. Imate li još ideja? Što ako ne? Niti mene ništa ne pada na pamet. Moramo je posjesti. Što ako svi pušamo u nju? Kakvi slatki majmunčići. Vidjet ćete, ovo je poseban čaj. Liječi sve bolesti. Hvala za kokosti, ludi majmunčići. Ovaj čaj je prevruć. Moramo prvo ohladiti kuću. Sjetila sam se. Ja to koristim na saonicama da idem brže. Izgleda da djeluje. Ja ne želim ići na vrtuljak sada. Vrti mi se. Kuća se topi bez obzira na ventilator. Koja dobra ideja! Brzo, moramo izgraditi kuću! Tako sam umorna! Čak me i moji mali rogovi bole! A? Još ste uvijek ovdje! Hvala vam, bolje mi je! Uvjerimo se! Napokon više nemaš temperaturu. Jesi li za masažu? Jesi za kolačić? Prite za laku noć? Ne želim više spavati. Hej, zašto je sve puno leda? Imala si toliku temperaturu da ti se kuća topila. Tako da smo ti prekrili kuću kockama leda. To je bila Snovijeva ideja. O, vi ste društvo genijalni. Ne samo da ste brinuli o meni, spasili ste mi i kuću.
sada? A sada? Što se događa? Malo nam je dosadno. Možemo li raditi nešto drugo? Znam! Idemo vidjeti što rade u dolini. Što je to? Ima lišće. I riječi. Didi, prevozi neke igračke. Da ne vidim. Vidim Lady. Obojani igavci. Obožavam ih. Tako su originalni. Da ih odemo posjetiti. Da! Pogledajte. Lena, hoćeš li nas naučiti stvari koje vi radite? Da pomičemo stvari bez puhanja. Da radimo ukusne ljigave oblike. I da se igramo kutijom sa riječima. Biće mi drago, stvarno. Ali trebam ići jer imam tortice u pečnici. Ti ih radiš u pečnici? Bez čarolije? Možemo li vidjeti? Naravno. Ja znam sve napraviti. Ipak pričate s Lenom, najpoznatijom influencericom u dolini. Sve možete pratiti na mom kanalu Lenini radovi. I puno toga možete naučiti iz videa. Imam tonu pratitelja. Pratitelja? Ali nema nikog ovdje. Čekajte malo. Rekla je nešto o kanalu. Možda ovo trebamo staviti u vodu. Aj! Aj, topli, jako pod nalepa. Pa ne, čini se da to nije način. Stanite, vi ništa ne znate. Kladim se da ovo radi kao i kutija s riječima. Prestani, to se ne radi. Možda se to radi sa loptom. Ova me stvar ugrizla. Čekajte, Lena zna plesati. Gledajte. Pozdrav, prijatelji, i dobrodošli na Lenin kanal. Danas ćemo uživati u dobru knjigu i odvratnog ljigavca. Ja želim ljigavca. Ja želim kutiju s riječi, daj meni. Ne, meni. Meni. Kamo je otišla? Mora biti unutra. Lena, jesi li tamo? Što radite s mojim laptopom? Gdje su moji videi? Jeste li ih izbrisali? Žao nam je, Lena. Ali moj kanal, moji pratitelji, ja sam influencer. Znam, možemo napraviti nove videe i pomoći ti da vratiš kanal. Moraš nam samo pokazati kako da budemo influencer. U redu, spremni? Ne tako, uhvati s drugom rukom. Zamalo sam te pogodila sa smrznutim ljigavcem. Lovi ovog vatrenog ljigavca. Zamrznuti ljigavac, vatreni ljigavac. Da vidimo, idemo vježbati. Ovako se to radi. Sada ste vi na redu. Priprema i... akcija. Uj, odvratno. Ne dire mokri prsti. Postati popularna. Nemam više pratitelja zbog la. Hej, kakva je to opsjednuto s pratiteljima? Ne trebaš milion prijatelja na kanalu. Imaš nas. Što ti više treba? Pratitelji? E sad ih imaš. Idemo pratiti Lenu. To! Bravo. Yeah. Ja imam najbolje prijatelje na svijetu upravo ovdje. Yeah!
Želim ići na drugu stranu. Mali korak tu, mali korak tamo i fantasy portal se odmah otkrije. Jej! Didino predviđanje! Vidiš, ja letim! Došla sam vas sve pozvati na... Ha? Na tvoj festival poezije, baš pora, idemo brze. Nikada se neću naviknuti na ovaj svijet. Ha? Bubi ne kaže isto, ha? Da. Hoće li Dina biti kod kuće? Znala sam da ćete doći. Ej, uđite. Uđi, Bobi, pet. Sutra ću recitirati pjevnu poeziju. A. Ja ću vam pjevati i svima će se svidjeti. Je li baš obavezno ići? Jer ako kasnije krenemo, nećemo stići. Vidiš, i ja mogu napraviti rimu. Ne, trebaš još vježbati. Možeš li mi reći hoće li biti lijepo vrijeme? Naravno, ali trebam se koncentrirati. Koncentracija! Koncentracija! Ne! Budite oprezni s vodom, svi će se smočiti. Voda je opasna! Je li rekla voda? Sunca, lagala bih, jer će sunce sjati posvuda. O, ona je u žurbi, ali je jako nervozna radi nastupa. Koja mi bolje stoji? Roza ili svjetlo roza? Svjetlo ružičasta. Ružičasta je obična. Nema šanse. Svjetlo ružičasta je obična. Sutra će biti svog svijeta. Tina je vidjela puno padalina u svojoj kugli. Sve će biti mokro. Poplava! Hajdemo Rita odlečiti od njega! Biće pravi poslov! Ne možemo ostaviti dolinu samo tako! Moramo se pripremiti za poplavu! Pa, kad već nemaš brod u kući... To je to! Izgradit ćemo čamac toliko velik da svi stanemo u njega! Ali danas je moj recital i stvarno sam htjela predstaviti moju poeziju. Ja volim svoju kuću, ne želim otići. Što vam se dogodilo? I zašto ste u kadi? Vjerojatno je lokalna tradicija. Kuće! Kiša! Poplava! Koja poplava? Vidjela si puno padali na svojoj kugli i to da će se sve smočiti. Ne, to je bio... Tini, koji je bacio bocu. Ja sam rekla da će sunce jako sjati. Stvarno? Znači onda neće biti poplave? Naravno da ne. To, mogu recitirati svoju poeziju. Koja sjaj izdaleka. Dina je jako zabavna i zasvira ti bubnjeve. Upamo, čaka, bebiti za sebe.